Evo danas predstavljam se svojim novim ciklusom slika. Slike su pejzažne tematike. Prikazujem razne horizonte, uglavnom pogled u visinu ili s visine. One i jesu vezane uz ovo područje, jer sam ih radila prema fotografijama, nekima od njih ovdje slikanim. Radi se o akrilima na platnu, znači jedna klasična slikarska tehnika. Jedino je potez vrlo slobodan, jer kako tematizira prirodu, tako je i jezik kojim prikazujem prirodu slobodan. Pa sam se evo opustila sa nanosima boje špahtlom i koloritom. Pejzaži su djelomično ovoga kraja prema fotografijama odavde, a nastavak su izložbe koju sam imala u muzeju Like u Gospiću, pa i nedalekog kraja odavde. Uglavnom Velebiti i opet visine i horizonti. A kako je i danas dan planete Zemlje, tako taj osjećaj zahvalnosti prema našoj lijepoj planeti i domu jedinom prenosim evo i bojom. Zagreba umjetnicu Anu Katičić ovdje predstaviti. I ona je dio našeg programa Art Laurus 2023. Autorica je završila Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi profesora Rončevića i od tada aktivno se predstavlja na samostalnim i na skupnim izložbama u Hrvatskoj i u inozemstvu. U tom poslu je vrlo uspješna, a inače se bavi i pedagoškim radom. Na ovoj izložbi koju ovdje imamo prilike vidjeti pod nazivom Planine, ta izložba je u stvari nastavak i proširena, recimo, izložba koja je bila prošlo godinu u muzeju Like u Gospiću. Tako da je ona jedan dio radova ovdje pokazala koji su bili tamo, ali još upotpunila za nekoliko motiva koji su baš iz ovog kraja. Na ovoj izložbi u biti značajno to da je autorica u stvari napravila jedan pomak, jer u svom radu u ovim izložbama koje je kroz 20 godina imala je se više bavila nekim odnosom čovjeka i društva, odnosno nekakvom, recimo, socijalnom tematikom, i tu je čak bila na neki način, ako ne baš kritična, ali u nekom smislu angažirana ili u smislu ono da je htjela pokazati nekakve društvene promjene ili nekakva ta događanja koja je vidjela i u kojima mi svi u biti sudjelujemo. I što se tiče tog kapitalističkog svjetonazora, konzumerizma i svih tih suvremenih socijalnih nekakvih previranja kojima smo svi svjedoci. I sad je ovdje interesantno da se ona na neki način odmiče od toga, odmiče se u stvari od te interpretacije i mislim, ja imam taj dojam da se ona tu, recimo, posvetila baš tom nekakvom percepciji prirode, percepciji tih energija koje svako od nas može doživjeti i ubiti kad se makne iz nekakvog društvenog okruženja i kad se može prepustiti tim energijama. A to je evo i danas prigodno zato što nam je danas dan planete Zemlje. I evo, Ana nas je počastila s ovom izložbom prigodno na taj dan. Hvala.